Vidjet ćemo stvari dogovora, ali kako sada stvari stoje, imat ćemo kao opozicijski blok, odnosno kao opozicijske stranke centra i ljevice, zajedničko stavište oko toga i oko razgovora i oko vašeg eventualnog dogovora. Znači, postoje mogućnost dogovora, sudjelovat ćete u tim pregovorima? Pa vidjet ćemo, HDZ je dakle, inicirao sastanak, tako da vidjet ćemo što vam nudi. Dakle, ja sigurno niti HSS u nekoj trgovini neću sudjelovati. Imate li kako umjete? Spominje se zaštita prava na pobačaj? To je nešto što se i HDZ slaže, međutim HDZ kao stranka, znate sami kako je to stranka, oni će pokušati i njihovu ideju, dakle oni to podržavaju, ali pokušati istrgovati tako da se kroz promjenu Ustava napravi još nešto što bi njima odgovaralo, tako da u tom slučaju apsolutno bi bila trgovina, u tome HSS sudjelovati neće. Hoćete i uvjetovati vašu potporu tim da se unese pravno pobačaj? Ne, oni bi nama uvjetovali potporu, to je naša inicijativa, dakle oni bi vjerojatno uvjetovali nama potporu, uz naravno ustupke njima, dakle, a to se sigurno nećete uvjetiti. To bi bila politička trgovina, ponavljam, taj svjesnik, ja osobno u tome nećemo sudjelovati. Ali znači da razgovorit ćemo o tome? Sutra, evo, koji prokur? Kad će biti, ali imat ćemo zajedničko sadržaj, ako sve da. Hvala. To je to. Hvala lijepa.